Božji blagoslov svima, dobrodošli na kanal Vojnik sreće, u znak podrške pretplatite se na kanal. Marina poruka, Gisela Cardia Trevignano, Italija, 23. travnja 2022. godine. Draga djeco, hvala vam što ste se u svom srcu odazvali na moj poziv. Dječice, koliku ljubav osjećam prema vama. Ljubljena djeco, sutra je dan Božjeg milosrđa. Uskoro ćete vidjeti Isusa kako obasjava svijet svojim zrakama. Primite ga sa svom njegovom milošću i kleknite na svoja koljena. Djeco, ja vaša majka, tražim samo jedno. Obratite se, vičite o tome svijetu dok ne bude prekasno. Dječice, nemojte ismijavati proročanstva odbijajući ih, nego ih prihvatite. Oni će vam poslužiti da budete budni i spremni za sve što se može dogoditi. Stoga vas molim da se puno molite. Draga djeco, Bog će očistiti ovu zemlju od neprijatelja i smrada i grijeha i požnijeti sve najbolje plodove, štiteći one koji pokazuju veliku ljubav prema njemu. Sada vas ostavljam sa svojim majčinskim blagoslovom u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.